Evo, dobro večer još jedan put. Moje ime je Balint, 10.9.2018. 20 sati je prošlo i pošto je vrijeme novac, vrijeme svaki dan odmiče, svake minute, svake sekunde, ne trebamo ga trošiti uzalud i večeras kao i svaki ponedjeljak imamo za našu regiju Skyway webinar na kojem dobijamo sve nove informacije, da dajemo nove informacije onim ljudima koji prvi puta slušaju, a onima koji su već sa nama u programu, koji su već investirali, oni da budu u toku sa svim svježim informacijama. Imamo jednu novu informaciju. Oni koji prate našu Facebook grupu znaju da se tamo svakodnevno odvijaju neke novosti, pa su i vidjeli neke slike. U Vijetnamu je održan prvi info seminar i tamo su bili nazočni tri člana upravnog odbora koji su vrlo uspješno odradili i znamo da su Vijetnamci nedavno krenuli raditi negdje 3., 4. mjesecu ove godine. A već u 7. mjesecu su napravili promete kao 10 prosječnih država u Europi. 8. mjesec još nemamo informacije, ali vjerujemo da će tako i nastaviti. To je jedna država koja kada uzme stvar u svoje ruke, krene ozbiljno raditi, za godinu dana napravi prometa Europe, barem tako i u ostalim državama. Zato se ne plašimo, ako gospodin Junicki ne proda ove preostale dionice velikim ulagačima, Vijetnamci će to kupiti i završit ćemo mi sa svih 15 faza. Da krenemo iz početka, znam da danas među nama ima novih ljudi, ovaj webinar se snima, bit će za dan dva na YouTube-u i svako će ga moći i preslušati. Kad pogledamo što je Skyway, to je jedan transportni sustav, takav sustav koji još nije bio poznat do sada u svijetu. Dakle, osnivač koji je to pripremio godinama, 40 godina je to pripremano, da bi nedavno zaživilo i sada imamo gotove proizvode i gotovi sustav koji se može prodati određenim državama, regijama, gradovima i mi smo spremni za izgradnju. To je jedan potpuno novi revolucionarni način putovanja, transporta. Ako pogledate, transport se odvija na višoj razini i to iz više razloga. Prvi je sigurnost, jer ne može doći u dodir sa ostalim vozilima, sa pješacima, sa divljim životinjama i to je jedna od najsigurnijih načina transporta današnjice, a koja će postati svakodnevnica svih ljudi na svijetu. Jer ovaj transport pruža jednu takvu mogućnost da ga svaka zemlja može imati i može povezati sve gradove svijeta i sve države bez obzira na konstrukciju, bez obzira kako je tlo, da li su močvare, da li su planine, da li je plodno tlo, kao što vidite ne zauzima puno prostora, ne sipaju asfalt, nego samo stupovi kao električni stupovi, praktično na jednom kvadratnom metru se može izgraditi jedan stup koji povezuje ove građevine i na njemu se vrši promet. Osnivač je gospodin Anatolij Eduardović Junicki, koji je prije 40 godina dobio ideju da pripremi nešto što će promijeniti svijet. Inače, radio u sovjetskom svemirskom programu i sve ideje, sve novosti, sve što su tamo naučili, on je pisao knjige, radio je
jako mnogo programa koje je skicirao i razmišljao kako može riješiti određene probleme. Danas preko 700 visoko kvalificiranih ljudi radi u ovom programu. Uglavnom su oni u Minsku u Bjelorusiji ili u Marini Gorka gdje je kompanija izgradila jedan prezentacijski park pod nazivom Ekotehno Park, a mi smo bili nazočni i ove i prošle godine, tako da smo se svojim očima uvjerili u ovu tehnologiju i čak štoviše isprobali smo jer smo se vozili sa ovim vozilima. Danas je ova kompanija dosta napredovala i napravila je veliki rezultat. Dakle, u ovih 4 godine koliko je Junicki osnovao holding i grupaciju, korporaciju, ostvarili su puno više nego što su planirali. I naravno, bilo je tu neki stvari što nisu ostvarili, ali većinu stvari su napravili više nego što je bilo planski. Zašto je gospodin Junicki došao na ovu ideju? Ako pogledamo, zadnjih 50 godina promet je sve gušći i gušći, sve više automobila na cestama, sve više ljudi, sada nas ima preko 7 milijardi, i da li je to zapad ili istok, potpuno je svejedno, svugdje se stvaraju velike gužve. Ako danas vozite nekim većim gradom u Europi, i pogotovo ako vas uhvati neka špica prije podne dok ljudi idu na posao ili poslije podne kada se vraćaju, vi znate da 1 sat možete voziti čak samo 10 km. I to je postala svakodnevnica jer jednostavno gradske vlasti nemaju adekvatnog rješenja. Naravno, pristupa se određenim rješenjima kao što su metro, što je odlično rješenje, ali znamo da je metro izuzetno skup, dođe cijena čak i do 100 milijuna dolara po jednom kilometru i manji gradovi, siromašnije zemlje mogu samo sanjati o tome. A ima i nekih gradova u blizini većih rijeka gdje je to gotovo nemoguće izvesti tehnički i bilo bi čak i nesigurno. Zatim, što je više vozila na cestama, to je veće zagađenje. Evo, ako pratite malo vijesti, sada su počeli u njemačkim gradovima, evo Frankfurt je objavio, na sudu je odlučeno da već u 2. mjesecu sljedeće godine, 2019. dizelaši, mnogi dizelaši stariji, čak po Euro 4 neće moći voziti, a Euro 5 već u 2020. neće moći voziti Frankfurtom. I tako će sve više i više biti da se rješavaju onih vozila koja zagađuju okoliš i da bude sve više električnih vozila i vozila na čisti pogon. Kompanija Skyway je od samog početka razmišljala, što bi se reklo, onako futuristički i naravno da mnoge slike i sve što je gospodin Junicki radio je često izazivalo i osmijeha na licima ljudi koji su vidjeli taj projekt jer su mislili da je previše futuristički i da to neće biti. Pa već 2001. je u okolici Moskve počelo, one skice su počele stavljati na vidjelo i počeli su graditi. Međutim, taj projekt u Rusiji nije mogao daleko dogurati zbog tamošnjih vlasti, tako da su počeli onda u Litvi, nisu ni tamo uspjeli i onda 2014. znamo da su krenuli u Bjelorusiji i sada smo došli do toga gdje smo danas, a vidjet ćete u ovoj prezentaciji što je sve to. Danas je ovaj inovativni transport izgrađen
u Bjelorusiji izgrađeno je nekoliko trasa, točnije pet, na kojemu jedan kroz jedan možete isprobati ova vozila, možete se voziti i funkcionira, a tu se rade i testiranja i radi se i homologacija, odnosno dobivanje svih potrebnih certifikata za dozvolu i za kvalitetu. U mnogim zemljama su patentirali ove proizvode, dakle zaštitili patente. Da li je to Ukrajina, Bjelorusija, Rusija, Kina, Japan, Australija, Kanada, SAD. U 32 europske zemlje su zaštitili određene patente, evo i u Americi. I jako je važno, pogotovo u Kini i Japanu, gdje bi mnoge druge kompanije mogle zloupotrijebiti, jer kao što sam rekao na početku, Skyway je jedna potpuno nova tehnologija i kad su se prvi put pojavili na sajmu u Berlinu 2016. godine, tada su izazvale burne reakcije jer su donijeli gotove proizvode i to prikazali. Tvornica koja je izgrađena je u Minsku, u gradu. Ovdje možete vidjeti adresu. Imamo na web stranicama. Se posjetiti tvornica, ali uz prethodnu najavu i grade onda se prenosi u Ekotehno park koji je udaljen 70 km od Minska, Gorka, i tamo se onda rade testiranja i vožnje. I to je prvi svijetu, a uskoro će se graditi i ostali. Za izgradnju jednog takvog ekotehnoparka je bilo potrebno oko 350 milijuna dolara. I kada imate neku ideju imate i dobre prijatelje, ali opet 350 milijuna dolara je gotovo nemoguće skupiti. U banci vam sigurno neće dati, tako da se gospodin Junicki odlučio jednim sasvim drugačijim načinom i od 2014. godine je odlučio sa svojim suradnicima osnovati dva holdinga, izdati potvrde za dionice
prodati te potvrde, a kada kompanija izađe na vanjsku burzu, tada će svaki onaj koji je kupio, uložio u ovaj projekt, dobiti dionice, a naravno na vanjskim burzama će moći to unovčiti, prodati, ili ako ostavi, će dobiti profit od tvrtke, 20% neto dobiti će se isplaćivati u obliku godišnje dividendi. Dakle, od svih projekata koje bude SkyWay izgradio, kompletne dobiti 20% neto dobiti se isplaćuje u dividendu svake godine. Evo, imamo slušatelja čak iz Brazila. Nadam se da razumije naš jezik. Pozdravljamo ga. Jedan proizvod koji je super. Prevodi se odlično. Proizvod Unibike koje je vozilo za dvije osobe može voziti 150 km na sat, troši izuzetno malo goriva, odnosno električne energije, jer sva naša vozila u SkyWayu se pogone električnom energijom. Vidite ovdje da je vozilo certificirano, dobilo certifikat i mnogi su se već u njemu vozili. Kapacitet je nevjerojatan, jer u godinu dana može prevesti 60 milijuna putnika, u jednom mjesecu 5 milijuna ili 150 tisuća u jednom danu, u satu 7200 ili 120 u jednoj minuti. Dakle, nevjerojatan kapacitet i svake 2 sekunde, otprilike 50 metara, ide jedno za drugim. Ovo vozilo je Unicar koje je predviđeno za prijevoz putnika za gradski i međugradski promet, 150 km na sat. Ovo smo baš sad slikali u 8. mjesecu, 4.8. ove godine u Marini Gorka i prevozio je putnike. U tom trenutku su očekivali da putnici izađu van. Da li me ostali čuju? Da li je sve u redu? Evo, Zoran kaže da ne čuje. Evo, Mirjana, Kristijan. Onda treba Zoran izaći pa se ponovo vratiti i mislim da će onda biti u redu.
Ovo vozilo je unibike za prijevoz 14 putnika, ima 12 stajaćih i 2 sjedeća mjesta. Isto ide 150 km na sat, certificirano, dobivena je dozvola za prijevoz putnika i ima dozvolu za kvalitet po njemačkom TÜV certifikat. I vidite, oni su izuzetno tihi, maksimum 75 decibela pri najvećoj brzini. I to je ono što odlikuje vožnju u ovim vozilima. Ja neću sada ulaziti toliko u tehničke detalje. Imamo jako mnogo materijala gdje i kataloga i tiskano i u PDF formatu gdje možemo dobiti sve informacije. Evo samo u kratkim crtama, u godinu dana 365 milijuna ljudi, u mjesec dana 31 milijun, a u danu 1 milijun putnika je kapacitet. Dakle, u satu 50.400 ili u minuti 840. Isto izgleda nevjerojatno. Čak kaže Junicki da imamo puno veći kapacitet nego što je to potrebno. Evo jedan novi unibike, uvijek zaboravim kako se zove, ali izgleda vrlo simpatično i osobe sjede jedno nasuprot drugome i tu nemamo pedale, dakle samo se možete i voziti. Može, jes. Jes, može, ali pitanja ćemo na kraju. Ovo je isto sasvim jedna nova tehnologija koju smo slikali, a to je trasa za žičani transport gdje može ići čak do 7 km, jedna specijalna legura čelika koja ima takvu sposobnost da se stupovi mogu postavljati ili zgrade čak do 7 km i trenutno u Europi nema ni jedna kompanija koja može imati razdaljinu 1 km ispod između ta dva stupa. Ovo je isto već isprobano, debljina je otprilike kada bi dva mobitela spojili, dakle vrlo tanko i to je vrhunska tehnologija, isto velika nepoznanica za konkurenciju. Tu na ovoj slici možemo vidjeti neke izvedenice, dakle vidimo da imamo i transport za robu, pa za putnike, znači unibus, unicar, više vrsta, unibajkova. A ono što nam je novo, to ćemo vidjeti sada 21.9. Tu ćemo vidjeti u Berlinu na Inotrans sajmu, svjetski Inotrans sajam, preko 60 zemalja i ne znam koliko izlagača će biti iz čitavog svijeta. Tu će naš Skyway predstaviti vozilo koje može ići preko 500 km na sat i vozilo će prevoziti 16 putnika, a izvedenice će biti do 500 putnika, ali taj prvi od 16, on će biti prvi testiran i prvi certificiran. Inače, mi znamo da danas transport i prijevoz jako je važan da bude siguran i brz. Dakle, svako želi što prije doći sa jedne točke na drugu točku ili sa iz jedne države u drugu državu, ali znamo da nijedan transport nije toliko siguran, pa i avionski, uvijek se avion može i srušiti. Željeznički isto tako nije siguran, cestovni, znamo da svaki dan ljudi umiru na cestama i zato je ovaj transport osmišljen. Inače, nekoliko zanimljivosti. Ja sam sad čitao ovih dana dronove koje je Skyway već počeo proizvoditi, a i vidit ćemo kasnije kako izgledaju. Dronovi će isto raditi u službi sigurnosti. Oni će
nadzirati pojedine destinacije, odnosno trase, gdje će otkloniti eventualni kvar na vozilima, zatim će davati signale vozilima da li ima nešto na trasi i puno, puno još zanimljivih stvari, tako da se poveća još i ta sigurnost. Imamo nekoliko kategorije za teretni program. To su takozvani unitrakovi ili unitrans, a unikont je specijalizirano vozilo za prijevoz kontejnera, znači svjetski standard kontejnera za brodove. To će isto biti uskoro predstavljeno. A Skyway ima još jedno rješenje za sve velike luke gdje je dolazi do zagušenja i gdje brodovi čekaju nerijetko nekoliko tjedana za istovar i utovar, nudi jedno posebno rješenje gdje će u roku od 17 sati jedan veliki prekooceanski brod istovariti i isto tako i utovariti sa novim kontejnerima. Da li praznima ili punima, potpuno je svejedno. I tu se već isto išlo korak dalje i počeli su pregovore za nekoliko svjetskih luka, točnije jedan u Emiratima u Dubaju i dva u Indiji za, ne znam sada točno koje su luke u pitanju, ali se pregovaraju za to. Zatim, ako pogledamo infrastrukturu, Skyway je jedna nova vrsta prijevoza, transporta, ali tu dolazi i infrastruktura. I to je ono što nas razlikuje u odnosu na sve ostale dosadašnje. Jedino zračni ne treba infrastrukturu, samo aerodrome za slijetanje i polijetanje, a sve ostalo iziskuje izuzetno skupu infrastrukturu, pogotovo spomenio sam metro, ili program brze željeznice, magnetne željeznice koje troši enormno puno električne energije, a izrazito je skup, dođe od 30, 50 pa čak i 70 milijuna dolara po jednom kilometru. Skyway gradi vrlo laku konstrukciju i iz tog razloga po cijeni može konkurirati sa trenutno apsolutno svim vrstama transporta. Kako u putničkom prometu, tako i u teretnom prometu, pa evo kao što ste vidjeli rješenje za zagušene luke. Jedna od pruga koje će Skyway graditi je ova za brzu prugu koja ima jednu čeličnu glavu, ima tijelo u kojemu se nalazi čelične sajle ispunjeno betonom i ima dvije cijevi, jedno je za dovod električne energije, a drugo je za optički kabel, tako da se široko pojasni internet može koristiti i u vozilima služiti, dakle najbrži mogući internet. I ne smijemo zaboraviti da direktne naredbe ovim automatiziranim vozilima, jer kompletan gradski promet će biti automatiziran, dakle bez vozača, će dobivati informacije putem blockchain tehnologije, a znamo da blockchain tehnologiju danas nije moguće probiti i promijeniti naredbu. Vozila će biti opremljena raznim senzorima, i od sigurnosnih senzora, komunikacijskim, GPS za pozicije. Dakle, jedan dispečer koji će pratiti kretanje ovih vozila, on će u svakom trenutku znati stanje vozila, kojom brzinom se kreće, da li je stao, da li ima eventualno neki kvar. Dakle, sve podatke će dispečeri imati u informacijskom centru. I naravno, ono što je jako važno, ima taj protu
sudar sistem. Dakle, nije moguće da se sudari sa drugima, jer čim evidentira neko vozilo ili neku prepreku, on će automatski, zavisi od okolnosti, usporiti, odnosno zakočiti, ako je potrebno i najjačom snagom. I to trenutno nema nitko. Automobilska industrija pokušava, međutim znamo kako prolaze testiranja. Gotovo svaki mjesec se dogode velike nezgode kada puste neko tako vozilo van u promet. A naravno mi startamo sa time jer mi nismo u tom prometu i to je najveća prednost Skyway-a. Što se cijene od izgradnje tiče, Skyway ima najbolju cijenu u odnosu na klasičnu željeznicu, duplo jeftinije, na kamionsku promet 4 puta, a na metro i na magnetnu željeznicu imamo izuzetno veliku razliku. Isto tako za očuvanje okoliša, a što se tiče operacije koštanja, odnosno troškovi održavanja, što je jako bitno, jer nitko ne želi kupiti vozilo koje kasnije neće moći puniti, tankirati, održavati. Isto imamo jako veliku prednost, isto tako i za sigurnost prednjačimo sa svime. Prvi put su se predstavili u Berlinu 2016. godine i to je bila i prekretnica. Ja sam posjetio taj Inotrans sajam. Upoznao sam se, evo baš dva momka, Rod Hook, bivši ministar Južne Australije, i Viktor Baburin, koji je drugi čovjek kompanije i glavni pregovarač. Otvorio je urede u Indiji i u Indoneziji, a Rod Hook je direktor Skyway Australije. Tamo su predstavili prvi puta Unibus i Unibike u izvornoj veličini. Kasnije su ta vozila bila prebačena i mi smo se baš u takvom Unibusu i vozili sada. Prebačena u Eko Technopark gdje smo se i mi vozili. Ove godine 21. idemo posjetiti ponovo Inotrans sajam i kao što vidite ovdje će biti predstavljen taj Unibus u 4362 i isto tako bit će predstavljen Unicar, koji je već i bio predstavljen u Moskvi i u Minsku. Prošle godine je, odnosno ove godine, pardon, od 9. do 11. 4. su bili u Dubaju, tamo su se isto predstavljeni na sajmu. Predstavili su i Unibike, vozilo i tehnologiju su predstavili i zahvaljujući tome su Arapi se izuzetno zainteresirali i čak su i otkupili jedan dobar dio dionica u vrijednosti 25 milijuna američkih dolara. Ako gledamo na ciljane projekte, trenutno u fazi pregovaranja i potpisanih ciljanih projekata, ili oni to zovu projekat potpisan kao namjera, pismo namjere, ima preko 150 takih projekata u čitavom svijetu. Ovdje ćemo izdvojiti samo neke. Tri projekta su potpisana već u veljači 2017. kada kompanija nije razmišljala još o potpisivanju projekata. Ali kako su otvorili Eko Technopark, počeli su ljudi dolaziti, slati delegacije i Indijci su bili prvi koji su potpisali ugovor od 926 milijuna dolara i otprilike 15% je uplatili na Skyway račun. Ovo je ogroman projekt i radi se o državi Jharkhand, grad Ranči, i tu je projekt 129 km. Ranči Hazaribagh, koji će 1000 ljudi raditi na tome, oko 3 godine će trajati izgradnja. Isto u Indiji, ali skroz gore na sjeveru, je u pregovorima i vjerojatno i potpisan ugovor za rezidenciju Dalai Lame od Kangra aerodroma. Tu su predviđena 42 unibusa i vrlo zahtjevna izgradnja, jer znamo da su to vrlo visoke planine.
Ako ostanemo još malo u Indiji, primijetit ćemo da je ovdje gospodin Junicki primio jednu diplomu. Indijci su organizirali jedan svjetski sajam za pametne gradove. Evo, čitao sam neki dan i u Hrvatskoj, isto razmišljaju o pametnim gradovima. Vidit ćemo kada ćemo to i da li ćemo ikada dočekati, ali ako pogledamo, kod nas je još zrak dosta čist, tako da nije tako veliki problem kao što je to Kina, Indija ili neke europske države gdje je jaka industrija, tamo je to problem. Uglavnom, Indijci žele izgraditi što više takvih pametnih gradova, a plan im je da u sljedećih 10 do 15 godina izgrade 90 takvih pametnih gradova sa kapacitetom do 500 milijuna ljudi, odnosno pola milijarde ljudi žele prebaciti u takve pametne gradove, potpuno obnoviti zemlju. Indija je ogromna zemlja, 1,3 milijarde ljudi, populacije živi, i žele modernizirati. I pet kompanija se prijavilo i sada će se to i dijeliti, pa ćemo vidjeti. U Emiratima imamo jedan potpisani ugovor od 1,5 milijardi dolara, to je za isto te pametne gradove u Abu Dhabiju. Tu je gospodin Junicki već napravio pripremu, odnosno njegovi projektanti, i radi se jako na tome. Vjerujem da će to biti jedna od prvih izgrađenih pametnih gradova. Ovdje će još ići od 500 do 2000 metara, a unibusevi, odnosno unicar, će tu prevoziti od 60 do 150 km na sat. Izgleda vrlo lijepo i kao što smo i rekli, kada budemo mogli nešto uslikati, onda ćemo odletjeti u Abu Dhabi i Dubai, poslikati malo ove građevine. Između ostalog, u Dubaju je dodijeljeno zemljište u suradnji sa vladom Ujedinjenih Arapskih Emirata. Zemljište je košta oko 750 milijuna dolara i sada su završeni projekti i tu će se graditi jedna trasa, konkretno do 60 km će se izgraditi trasa. Ovaj mjesec, dakle sada u 9. mjesecu, počinje izgradnja, to je gospodin Junicki najavio, i tamo će ići brza pruga, ići će i teretni i gradski promet, a za koju godinu, možda već iduću ili za 2 godine, će se raditi i onaj brzi od 1250 km na sat, jer Emirati su htjeli onu drugu kompaniju Hyperloop, međutim pokazalo se da to još nije ni u fazi testiranja kako treba i da će trebati još desetak ili više godina da se počne tako nešto izgraditi, a Junicki ima gotovu tehnologiju koja je bitno razlika, ali isto brzina je jako velika do 1250 km. Inače, ta trasa će služiti i za komercijalne prijevoze, ali će biti i nešto kao ekopark i moći će delegacije doći, vidjeti i posvjedočiti se kako to sve funkcionira u pravom izdanju. U vrlo tropskoj klimi, gdje su temperature i do 50 i možda i više stupnjeva, i ono što je posebno zabrinjava Emiračane, a to je pjesak. I dogovor je takav da ako to sve funkcionira, da će oni investirati dodatnih 50 milijardi dolara i izgrađivati i dalje trase. Zato je Junicki sada odlučio da će prva brza trasa biti upravo u Emiratima. Mi znamo da je Brazil zemlja koja je poslala više puta delegaciju, vrlo su zainteresirani. U Urugvaj
je SkyWay slao svoju delegaciju, pa su i tamo pregovarali. Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, ovdje nije dodano, ovih dana se priča o Latviji, zatim u Kazahstanu 3, jedan teretni, dva putnička, Italiji kod Milana, u Njemačkoj kod Stuttgarta, u Švicarskoj Sant Bernardin, prva trasa će ići 3 km, a u planu je da se, ovo je potpisani ciljani projekt, ne znam da li će ove godine uspjeti, ali vrlo brzo će krenuti izgradnja i kasnije će proširiti na 15 km, a to je jedan skijaški centar i tamo će junibusevi i junibajkovi biti. San Marino je slao delegaciju, slao je najboljeg projektanta iz Italije i oni su odlučili da je najbolja moguća stvar Skyway za njihov grad, neki 35.000 stanovnika. U Turskoj isto od grada do skijaškog centra imamo potpisani ciljani projekt od 10 milijuna dolara. I sada u Argentini imamo jedan ciljani projekt koji su potpisali, znači Švicarska i Argentina su isti dan 4.8. ove godine potpisali ciljane projekte, a u Argentini će ići do 500 milijuna dolara i to će biti prvi teretni za povezivanje ruda, najviše litija. Imamo puno projekata o kojemu se pregovara. Vrlo malo informacija ćemo dobivati o tim projektima, zato što Skyway ima velikih, do sada najveće problema sa konkurencijom i čim se o nekom projektu počne pričati, govoriti, onda tu dolazi konkurencija, zabiva nož u leđa i jednostavno je Junicki odlučio da će samo te projekte reći koji su već toliko uznapredovali da se druga strana ne može preodlučiti i promijeniti taj projekt. Sada ste vidjeli neke osnovne informacije o ovim projektima. Za sve tehničke informacije treba otići na službene web stranice od Skyway-a, od Skyway Capitala, Unitski.com. Dakle, imamo 5-6 službenih web stranica, imamo puno materijala, imamo sve te ugovore, možete vidjeti na webu. Svatko može otići u Minsk, evo nas je sada iz naše regije, Hrvatska, Srbija, Slovenija, bilo nas je, mislim, 18 tamo. Svi smo se vozili sa ovim vozilima, svi smo slikali i snimili i vidjeli smo još 5.000 ljudi koji su bili tamo iz preko 60 zemalja. Zašto smo mi investirali u ovaj program? Prvo zato što je to jedna nova tehnologija, treba ga svatko na svijetu. Dakle, nemamo neki proizvod koji će trebati možda promil ljudi ili manje od 1%, nego nešto što će svaki dan svatko koristiti. Da li putovati na odmor, da li putovati obići svoju rodbinu ili putovati svakodnevno na posao i to je ono što je jako važno. Imamo proizvod, uslugu, tehnologiju koja je sasvim nova, koja će biti dostupna apsolutno svim ljudima na zemlji. Skyway se odlučio putem crowdfunding investicije, a to znači da svaka investicija je dobro došla, znači neće tražiti putem banke velikih investitora, nego su osnovali holding, podijelili te dionice u male pakete i ponudili ljudima u Rusiji, Bjelorusiji, Latviji, Estoniji, Litvi i kasnije se proširilo preko Poljske, Mađarske, došlo je do nas u Hrvatskoj i sada je već i u Njemačkoj, Italiji, Francuskoj i negdje u 100, ne znam, 80 zemalja je investiralo u ovaj program. Možemo se pohvaliti, mi u Hrvatskoj, da smo među top 20 što se tiče investicije i to je jako dobar podatak, a vjerujem da će i naše susjedne zemlje isto pratiti ovaj put i raditi
ovako dobrim sistemom. Crowdfunding investicija izgleda vrlo jednostavno. Ako čovjek ima nešto viška novaca koji mu neće ugroziti egzistenciju, dakle nećete sada uzeti prodati vašu kuću, auto i sav namještaj i garažu i sve investirati u jednu košaru jer to nikada nitko ne smije raditi. Svaka investicija je rizik, pogotovo ako je projekt u početku i tu trebamo paziti. Mi smo sada došli do te faze da je sada više vremenski rizik. Dakle, imate određeni x dolara, 50, 100, 200, 20 tisuća, investirate u projekt, proći će određeno vrijeme, vi ništa ne morate raditi, vi ne morate znati ovu tehnologiju, isto kao što i ne znamo zašto žarulja gori ili kako točno radi vaš automobil, ali ga znamo voziti. Dakle, trebate samo investirati i sačekati da stručni ljudi, da gospodin Junicki sa svojom ekipom napravi sve ono što je potrebno i na kraju će se taj novac uploditi. Koliko je vremena potrebno za to, to sada ne možemo točno znati, ali od 15 faza mi smo sada pri završetku 12. faze. Dakle, nismo na početku, nismo u 2014. godini, gdje su ljudi već tada investirali i to velike količine novca, oni već čekaju 4 godine, a mi smo sada već tu, godinu, dvije, neko je mjesec dana. Dakle, imamo još vrlo kratki period, jer da li će završiti 12. faza pa će reći Junicki gotovo je sve, ili će biti još preostale tri faze, to je sada trenutno ne znamo, negdje oko 80 milijuna dolara je potrebno još prodati dionice da bi se zatvorilo svih 15 faza. Gospodin Junicki je u pregovorima sa Arapima, odnosno sa investicijskim fondom, koji je voljan otkupiti preostale tri faze od 75 milijuna dolara, ali ima svoje uvjete. Jedan od uvjeta je bio, to je Junicki rekao, na koji neće nikada pristati, da se riješi malih investitora, tako da bi ti veliki investitori ponudili nama, koji već imamo dionice, da im prodamo, naravno po nekoj većoj cijeni, ako ste kupili za 2 centa, možda će ponuditi 5 ili 10 ili 16, nemam pojma, ali Junicki se tim neće sada složiti, ali će ipak biti omogućeno prodaja, to je sada u planu, da li će to biti moguće i da li će izvesti, ali planiraju da prije izlaska na vanjsku burzu ponudi se investitorima, onima naravno koji žele, da prodaju dio ili sve dionice koje su kupile, recimo uložili ste 1000 i sad imate vrijednost 5000, pa želite to prodati, moći ćete to uraditi najvjerojatnije. Na vama je da sačekate, jer ako kompanija izađe na svjetsku burzu, tada će dionica vrijediti 1 dolar. Mi nemamo direktan kontakt sa kompanijom Skyway, sa Junickim, jer oni rade, kao što sam rekao, tehnologiju izgradnje pregovaraju i oni se ne bave prodajom dionica. Oni su to napravili na jedan drugačiji način. Osnovali su tri kompanije, jedna radi putem interneta isključivo, a dvije rade putem preporuka. Naša kompanija je Skyway Capital. Ovo je ured u Engleskoj, tamo je registrirano. Zato Engleska, pošto je registrirana kao offshore kompanija u Engleskoj, trenutno Engleska, odnosno Velika Britanija, ne može investirati preko Skyway Capitala. Adresa u Rusiji, gdje je zaposleno preko 80 ljudi, vi koji ste se ikada javili na chat ili ste poslali mail, komunicirali ste sa tim ljudima, na 17 je, odnosno evo vijetnamski mislim da je 18. jezik, prevedena je web stranica i može se komunicirati sa nekih 10-12 jezika sa njima. Preko Skyway Capitala
Kada napravimo registraciju, dobijemo jedan back office, odnosno web ured ili nalog, svako govori svojim jezikom. I tu trebamo prvo izvršiti jednu verifikaciju, dakle postaviti osobne dokumente. Oni koji ne žive u Europskoj uniji trebaju staviti jedan račun od režija, od struje, vode, da dokažete da živite na toj adresi i da ste prava osoba, jer ovo će biti dionice koje će biti na burzi i morat će imati pravoga vlasnika. Imamo pakete i svako neobavezno može kupiti jedan ili više paketa. Inotrans paket je vrlo isplativ ako želite uzeti više puta, košta 1000 dolara i daje 45.000 dionica. Ako ga drugi puta kupite u roku 30 dana, dobit ćete 55.000, a treći ili više, dok god traje 12. faza, dobit ćete 65.000 dionica. Ne smijemo zaboraviti da još uvijek traje akcija. Ako se registrirate kao novi član, imate pravo u 7 dana na sve pakete, dakle ne samo na jedan, nego na više paketa, ostvariti dodatnih 10% bonusa. Dakle, ako ste uzeli Inotrans paket, dobit ćete 45.000 osnovnih i dobit ćete još 4.500 dodatnih bonus dionica. Ovaj drugi paket je 300 dolara mjesečno, 2 mjeseca se plaća, može se i odjednom, daje 27.000 dionica. Ako želite kupiti pakete na malu djecu, odnosno maloljetne osobe, imate na raspolaganju dva paketa, svejedno je koji, možete i više uzeti, 65 dolara mjesečno, 26.325 dionica. Za 150 dolara mjesečno 67.500 dionica. Kasnije kada maloljetna osoba napuni 18 godina, onda će biti to na njezinom imenu. Premium paketa imamo 4 od 5, 10, 25 i 50.000 dolara. A dionice dobivate na 5 300.000, na 10.000 dolara 650.000, na 25.000 dolara 1.675.000, a na 50.000 dolara imate 3,5 milijuna dionica. Ako te pakete plaćate na mjesečne rate, onda dobijate 5% manje dionica, znači 500 dolara mjesečno 275.000 dionica, 1.000 dolara mjesečno 600.000 dionica, 2.500 dolara mjesečno 1.550.000 i za 5.000 dolara mjesečno 3.250.000 dionica. Manje pakete na rate možete plaćati od 25 dolara mjesečno do 200. Svi idu na 10 mjeseci i moja preporuka je da prve dvije rate kliknite ovaj da dobijete bonus, znači platit ćete prve dvije rate i ostane vam još 8 mjeseci. Jer ako idete jedan po jedan, nećete dobiti bonus. Dakle, za 250 dolara podijeljeno na 10 mjeseci, 7.750. Za 50 dolara mjesečno dobijate 17.500, za 100 dolara mjesečno 40.000 i za 200 dolara mjesečno dobijete 86.000. Ako ste platili prve dvije rate, dobivate još i ovaj bonus do 10.000 dolara, 5.000, 2.5 i za najmanji paket 750 dionica. U tablici možete kupiti jednokratno već od 15 dolara, 30, 50, čak do 150.000 gdje se dobiva 12 milijuna dionica. Ovo nije na rate, dakle jednokratno je. Kompanija ima pripremu za dvije burze, za londonsku i za tokijsku burzu i kada isprintate sebi certifikat ili pogledate u vašem web uredu, dobijate i potvrdu da ste uplatili pakete, certifikate i dobijate ugovor za svaki paket na ruskom i engleskom jeziku. Kada bude kompanija na burzi, vi ćete raspolagati sa dionicama, moćete ih prodati, zadržati, moćete trgovati sa tim dionicama,
preko jednog brokera ćete moći obavljati sve te radnje. Ono što mogu reći da smo u jednoj takvoj fazi u kojoj možemo vidjeti ovu tehnologiju i svi oni negativci koji su ismijavali ovaj projekt ili koji su govorili i pisali loše stvari, ako i sada pišu, onda znate koliko su neinformirani. Jer ako napišu da to nije stvarno, da to ne postoji, a sad je 5000 ljudi bilo tamo i 2100 ljudi se provozalo, onda nemamo tu više o čemu pričati. Ako želite dobiti informaciju, onda trebate obići službene stranice. Ako želite investirati, trebate se informirati o ovim proizvodima, o uslugama. Ako želite ozbiljan novac investirati, nemojte nikome vjerovati, ni meni, ni vašem sponzoru koji vas je pozvao ovdje. Sjednite u avion, otiđite u Marinu Gorka, organizirat ćemo vam tamo i smještaj i put ćemo vam pomoći organizirati prevoditelja ako ne govorite ruski ili engleski. Vidjet ćete tehnologiju, sješćete ova vozila, razgovarat ćete sa nekim inženjerom, možda čak i sa Junickim, i tada ćete odlučiti da li ćete investirati vaš veliki novac. Kad pogledamo, svaki mjesec gotovo se pojavi neki investitor koji investira od 100.000 pa čak do 5 milijuna dolara. I to što se više bliži kraj, tako i dolaze sve i veći investitori. Ovi veliki investitori investicijske kuće nisu bile u prvim fazama, nisu bile ni u petoj fazi, pa čak ni u desetoj fazi. Oni su sada došli, kad je bila 10. 11. faza, su se počeli interesirati, 11. su i kupili i sada smo već u 12. pred kraj i sada vide da je ova tehnologija napredovala. Što će se dogoditi kada kompanija izađe na burzu? Pa kada jedna kompanija tako velika izađe na burzu, tada dokazuje svoju vjerodostojnost i svoju sigurnost i tada tek uzimaju veliki igrači koji ulažu milijarde. Tada ćete vi prodati vašu dionicu za 1 dolar, milijarder će ju kupiti, sačekat će kad bude 10-15 i onda će ju prodati. I onda će od 1 milijarde napraviti 15 i on je zato bogat što tako radi. A mi smo zato siromašni što im prodamo vrlo jeftino. Zato je moja preporuka, sačekajte neko vrijeme, nemojte prodati, jer već u prvoj godini su radili jednu, istina, ne baš preciznu statistiku, ali između 3 i 7 dolara bi dionica mogla biti za godinu dana. Pa neka bude 2 dolara, jako puno će vrijediti ako imate ih 50 ili 100 tisuća ili možda i koji milijun. Zato ne smijemo prenagliti. Mi znamo da će ovo biti jedan jako dobar projekat koji je pred vratima. Imamo komercijalni proizvod koji je već sada dostupan. Ako sutra treba graditi, sutra Skyway može graditi. Odnosno, evo, ovaj mjesec u Emiratima, jednoj tako bogatoj zemlji, tehnološki naprednoj zemlji, koja se odlučila i uložila više milijuna dolara. I sad se pitamo ko je pametniji, onaj bloger koji sjedi u svojoj sobici i piše neke stvari o Skyway-u ili onaj Arapin kojega se ne može samo tako lako uvjeriti da izvodi. On ima milijarde, ali probajte od njega izvući i 5 dolara neće vam samo tako dati. Dakle, njega je najteže uvjeriti. Pričali su nam koliko je teško pregovarati sa takvim milijarderima i stvarno ja nisam nikada pregovarao, ali moji prijatelji i suradnici odavde iz Skyway-a su rekli da je to izuzetno mukotrpno po 12-15 sati razgovora da bi ih se ubijedilo sve i oni su investirali. Dakle, bilo ih je teško slomiti, ali su vidjeli napredak ove tehnologije.
Gospodin iz Brazila je htio postaviti pitanja, pa evo, dok sam tu, imamo još par minuta i možemo to iskoristiti. Ako ćete mu prevesti, ja ne znam je li na portugalski ili engleski, mu prevodite, evo ja ću rado odgovoriti. Da. Dobro. Ja ne znam sada o ciljanim projektima gdje će biti u Brazilu. Bila ona delegacija koja je obišla i onaj gradonačelnik, ne znam sada kako se zove, on je bio u Marini Gorka i tamo je vidio dosta toga, jel? Indici, inače, ako niste znali, sve projekte do sada koji su isfinancirali su i financirali privatni investitori. U Indiji su indijski milijarderi financirali, u Turskoj isto privatni investitori, Emiratima naravno investitori, iako je vlada isto, ali oni su isto kao veliki privatnici, dala to zemljište. U Indoneziji su investirali singapurski i južnokorejski investitori 75%, a 20% Indonežani. Dakle, baš sve. Jedini projekt koji znam da nisu privatni, a to je grad Mogilev, koji je financira vlada Bjelorusije. To je ovaj projekt. Ja očekujem uskoro vijesti iz Indonezije da će tamo ti 10 ciljanih projekata vrijedna 42 milijarde biti isto početak gradnje. Indija vidimo da napreduje, to je isto veliki projekt. Da, sve privatni investitori koji ne znaju gdje staviti svoje novce i takve trebamo naći. Mi imamo isto veliki interes u Splitu, Zagrebu. Ljudi postavljaju pitanja, čekaju, traže ponude, dakle interes je velik. U Mađarskoj tri projekta se pripremaju, pregovaraju se, u Slovačkoj se pregovara, Njemačka, Italija, San Marino. Čuo sam da i u Poljskoj imaju zainteresirane, Talin u Estoniji, on je maltene pred gradnjom. Nemamo informaciju za Transnet, ali hvala ti Igore, podsjetio si me da kažem da će prvi ciljani projekti koje će kompanija izdavati dionice biti sada u 11. mjesecu i ona će biti u kombinaciji 80-20%, to znači 80% dionice, a 20% token, jer Skyway će izdati svoju kriptovalutu i u 11. mjesecu će početi prodavati za ciljane projekte. Zašto je to nama važno? Ja mislim da je to fantastična stvar. Prvo, zato što je Skyway Capital potpisao ugovor na 10 godina sa Skywayom, sa Junickim, jedini, znači Swig i RSV nisu još potpisali. Drugo, zato što će ciljani projekti ići putem tokena, bit će likvidni, bit će na vanjskoj burzi i investitor će moći prodati svoju dionicu ako to želi. To će
povući više investitora koji ne žele čekati godinu, dvije, tri, jer mi ne znamo kad će Skyway izaći na burzu. Da li će to 2019. da li 2020. Oni pričaju 2020. je normalno, ako sve bude ubrzano, onda će biti i 2019. pred kraj iduće godine. O tome svaki dan ljudi pitaju. Da se vratimo na ciljane projekte. Znači 10 godina ćemo mi raditi crowdfunding, mogućnost, onaj koji želi raditi mrežu, koji želi zaraditi bonuse, tu može vidjeti karijeru, bit će sigurno još i većih nivoa, jer top ekspert je trenutno najveći nivo, ima 25 top eksperata u svijetu i vjerojatno će biti još i većih nivoa. A ono što je još bitno kod tokenizacije, odnosno ciljanih projekata, je ta da jako